Dragi slušatelji, mogu slobodno reći, dragi ljubitelji književnosti i umjetnosti, Mostarsko proljeće, 26. dan Matice Hrvatske, već je prepoznatljiva manifestacija po svojoj bogatoj kulturnoj ponudi, nastavlja svoj program sa nizom događaja, a koji moramo podsjetiti sve naše slušatelje, su obilježili dio mjeseca travnja, a nastavljaju se i u mjesecu svibnju. U povodu toga danas imamo priliku najaviti nastavak ove kulturne manifestacije, naime večeras su u predivnom prostoru Hrvatskog doma Hercega Stjepan Kosača bit će predstavljen roman pod nazivom Pisma iz vječnosti autora Željka Andrijanića. Poštovanog kolegu Andrijanića pozdravljam na izravnoj telefonskoj vezi. Dobar vam dan i hvala što govorite za radio Mostarska panorama. Dobar dan tebi, Jana, i dobar dan svim slušateljima radija Mostarska panorama. Vaš književni prvijenac Pisma iz vječnosti predstavljen je 2023. godine u Grudama. Nekako ste odlučili napraviti promociju u svom rodnom mjestu, a evo danas i u našem hrvatskom domu Herceg Stjepan Kosača. Upravo tako. Evo, danas je 5 mjeseci od kad je knjiga ugledala svjetlo dana. Grude su bile, ajmo reći, jedan prirodan slijed, iako ja sam rođen u Mostaru, ali sam iz Gruda i onda je bio takav plan da Grude i Mostar budu objedinjeni, odnosno da to da bude prve promocije u tim gradovima. Međutim, evo, malo je se dogodio razmak između predstavljanja, jer dosta vremena sam ovih mjeseci posvetio i Večernjem listu i Večernjaku, pečatu i tako dalje, pa je malo bilo komplicirano sve to izvesti. Međutim, evo, stigli smo i do Mostara i evo, vjerujem da će večeras svi obožavatelji pisane riječi uživati. Pisma iz vječnosti, roman prvijenec iz prepliče sadašnjosti i prošlosti. Evo, na neki način da približite našim slušateljima o čemu se radi u vašem romanu. Pa upravo tako. Glavni medijski lik nakon više od 2 desetljeća napušta posao, napušta prostore Mostara i Hercegovine i jednostavno ide tražiti smisao života, tako bih to nazvao, s obzirom da je praktički sve prošao u životu, da je bio na svim rukovodećim funkcijama u mediju koji se naziva Dnevne novosti, ali sada pokušava pronaći sebe na jedan način i onda se vraća pomalo u prošlost i traži razloge zbog čega on stvarno odlazi. I onda se tu budi jedna dirljiva, emotivna, ljubavna priča koja je završila prije više od 20 godina, međutim, vidjet ćete to u knjizi, glavni lik Kristijan je ostao u njoj i jednostavno na kraju će se ispostaviti da je to jedan razlog odlaska iz medija i onda polako kombinira sadašnjost i prošlost pokušavajući naći tu fatalnu Doru koja ga je nekad davno napustila, a hoće li imati sreće vidjet ćemo kroz knjigu i vidjet ćemo večeras kroz predstavljanje. I naravno tu se isprepleće mnogo toga, život u Mostaru, život u Hercegovini, poslovni potezi, pa ajmo reći neki pravosudni proces i tako dalje. Ima dosta toga na nekih 300 stranica, a evo sadašnje reakcije su jako dobre, evo, s obzirom da je prije 5 mjeseci izišla knjiga, da je već nekih 500 komada prodano, onda stvarno zasta su reakcije jako dobre. Evo, vjerujem da ste i drugoj publici koja večeras bude nazočila, koja dođe na predstavljanje, svidjeti sve to. Obzirom da sam vas prethodno u samoj najavi predstavila kao i novinara, izvršnog urednika Večernjeg pečata, znamo koliko novinarski posao oduzima slobodnog vremena. Kako ste uspjeli uhvatiti se u koštac i napisati 300 stranica za vaš roman Prvijenec? A upravo tako, jer ja sam na tom romanu radio praktički, neću reći 2 desetljeća, ali prije nego što sam bio u medijima, kad sam počeo pisati, bila je ta jedna priča jednog slomljenog medijskog djelatnika koji napušta ove prostore, odlazi na neki otok i ide tražiti taj smisao života. Naravno, u ovom finalu priča je sasvim donekle u stvari drukčija, ali jednostavno ostala je ta neka bit s kojom sam počeo i prije nego što sam počeo raditi u medijima. I uistinu je bilo iscrpljuće, jer Večernji list je praktički i novina, i portal, i manifestacija Večernjakov pečat, i brojni su tu drugi projekti, konferencije koje organiziramo i jedna možda je sreća tu što imam praktički tempiran sam na 4 sata sna, pa tako da je se sve nekako stizalo. Međutim, kad ovo sve prođe, mislim da ću uhvatiti ono jedan dan da ospavam u komadu 12 sati, a onda opet neki, ajmo reći, pomalo nenormalan ritam.
A glede vaše promocije koja će se, podsjećamo naše slušatelje, održati večeras u Hrvatskom domu Hercega Stjepana Kosuća u 19 sati u galeriji Kraljice Katarine. U promociji knjige sudjelovat će, osim vas kao autora, tko još? Sudjelovat će Ilija Musa, profesor, on je bio asistent dok sam ja studirao na fakultetu i on mi je onako ostao u sjećanju kao čovjek koji praksu primjenjuje na pravi način, jer dosta puta kažemo da nedostaje prakse uopćenito u sveučilišnim krugovima i tako dalje. Ilija je stvarno bio majstor svog zanata i na kraju sam kod njega i diplomirao i bio je neki logičan slijed da on bude tu i na kraju krajeva on je potpredsjednik Društva hrvatskih novinara. Tu je Valentina Rupčić, zamjenica glavnog urednika Večernjeg lista koja je predsjednica Društva hrvatskih novinara i s kojom sam ja ovdje praktički od 20. godine i evo jednostavno puno smo toga prošli zajedno i ajmo reći na jedan način najbolje me poznaje kad su u pitanju i mediji, djelatnici u medijima. Najavljena je i Maja Marić. Nažalost zbog neodgodivih obveza mislim da ona neće nazočiti večeras, no vjerujem evo da će opet biti kvalitetni govornika jer javili su istinu i zanimljivi gosti koji će doći i vjerujem evo da će nas naša misijana Brkić sve provesti kroz jednu ugodnu večer, da ćemo biti svi zadovoljni. Karla Kraljević, koju sam imao priliku uživo slušati, će glazbenim brojima pratiti ovo predstavljanje, tako da vjerujem da će to biti jedno ugodno druženje. A eto, bit će nešto druženja i iza samog predstavljanja knjige, tako da ćemo upotpuniti tu jednu lijepu večer Mostarskog proljeća. Nadamo se da će biti jednako odlično kao što je to bilo i za Večernjakov pečat. Moramo podsjetiti naše slušatelje da ste vi član organizacijskog odbora Večernjakovog pečata već od 2012. godine, a izvršni direktor ste od 2014. godine. Glede toga dodijeljene su nagrade evo za ovogodišnje izdanje Večernjakovog pečata za osobu godine po različitim kategorijama. Kako je protekla cjelokupna organizacija? Pa, mislim da je čak ove godine bila jedna od najtežih organizacija, jer znate kako je danas u medijima. Puno se radi, a sve nas je nažalost manje, timovi se ne pomlađuju i jednostavno teško je u cijeloj toj atmosferi na kraju krajeva praviti taj Večernjakov pečat, osobito zbog specifičnosti manifestacije, jer znamo u kakvoj državi živimo, znamo da su tu tri naroda, međutim nikako doći do nekog kompromisa i uvijek su tu neki problemi, ne znam, ili je nametanje članova predsjedništva kao što je slučaj što se Hrvatima radi i tako dalje, pa onda iz svega toga nastaje jedan Večernjakov pečat koji nastoji postati jednu pozitivnu sliku Bosne i Hercegovine svijetu. Je sada koliko to uspjeva, vjerujem da uspjeva, s obzirom da mnogi komentiraju, osobito stranci, da je Večernjakov pečat slao nekad snažnije evropske poruke nego oni koji bi trebali brinuti o evropskom putu Bosne i Hercegovine, odnosno deklarativno se zalažu, ali nema ništa konkretno. A evo, Večernjakov pečat je uspio i mislim da i ove godine dobra poruka to što su nagrade dobivali isključivo oni koji su iz Bosne i Hercegovine, znači i ove godine primijećeno je nije bilo toliko stranih dužnosnika kao proteklih godina. Primjerice, nismo imali niti uključenja nijednog od lidera iz Evropske unije i Amerike, međutim imali smo domaće poruke, domaću politiku. Evo, na kraju krajeva Borjana Krišto izabrana za osobu godine, otvoreni su pristupni pregovori Bosne i Hercegovine s Evropskom unijom, a u posljednje dvije godine uistinu je puno napravljeno na tom evropskom putu i poslana je ta jedna poruka da je to opredjeljenje Bosne i Hercegovine i evo, vjerujem da ćemo svi zajedno jednog dana premostiti brojne granice od šengenskih pa do nekih drugih i evo da ćemo biti u toj zajednici zemalja, tu nam je i Hrvatska i ta pomoć nam je uvijek dobro došla i evo, nadam se da će se i nama olakšati neke stvari kad su u pitanju i poslovanja i prijevoz i sve ostalo što ta evropska priča vodi sa sobom. Moram se osvrnuti na online format u čijim okvirima se održava sam Večernjakov pečat. Kada će se Večernjakov pečat vratiti u stari format na pozornicu kao što je to nekada bilo na daskama u Hrvatskom domu Herceg Stjepan Kosuća zajedno sa voditeljima, cijelom postavom, crvenim tepihom, gostima, javljanjem uživom,
prijenosima. Smatrate li da to nedostaje danas obzirom da smo zaista u digitalnim okovima i da ta neka komunikacija i odnos sa javnosti i onaj stvarni doticaj i doživljaj nedostaje? A upravo to, taj ljudski neki kontakt kojeg smo imali prije, ajmo reći, pandemije koronavirusa, kao da nam je dobrim dijelom oduzeti, još se nekako nismo transformirali i vratili u ovaj naš svijet, svijet da ljudi budu s ljudima. Mi stvarno nastojimo donekle otvoriti Večernjakov pečat i on se sada radi u studijima u Sarajevu, Zagrebu i u Mostaru na otvorenom. Znači, ove godine smo bili ispod Starog mosta i na Španjolskom trgu. Međutim, evo, taj, ono što mi kažemo, ono, 1000 ljudi u Kostači, ispred Kostače, taj jedan glamur apsolutno fali. Naravno, možete sada reći da imamo puno više gledatelja, jer oni koji nisu u Kostači, on danas gledaju pred malim ekranima i tako dalje. Međutim, definitivno to nedostaje. Evo, ja isto vjerujem da ćemo se prvom prilikom, ajmo reći, kada i mi budemo imali više snage i kada kada dublje prijunemo u to, da ćemo se moći vratiti u jedan takav koncept, jer jasno je, kad se radi takav program pred 700 ljudi uživo, da je i dosta, da i dosta skuplje sve, da jednostavno treba se praviti pozornica, pozornica u Kostači znala je se praviti 3 dana i da treba puno i radnika angažirati da napravi tu pozornicu. Ovako, televizijski studiji su nam izišli u susret, jer imaju već sve završeno praktički, pa je to donekle i pojeftinilo manifestaciju, ali evo, ja vjerujem i što vidim po pilu javnosti da se i dalje živi za taj Večernjakov pečat i da bi se moglo pronaći prostora da se nekako i iznese cijeli taj projekt, jer praktički je u tom svom sveobuhvatnom ocjenjivanju jedan je od najkompliciranijih u svijetu kad se to tako gleda. Ali evo, vjerujem da će biti razumijevanja i da ćemo ga svi maksimalno podržati, pa da se vrati ona gužva i ono sve što nam nedostaje oko Večernjakova pečata, to je onaj glamur koji se uživo događa kad smo ovdje u Mostaru pred Kostačom i u Kostači. Mi se također nadamo da će se to dogoditi iduće godine, da ćemo imati manifestaciju uživo i da ćemo osjetiti pravi onaj šušur ispred našeg hrvatskog doma Hercega Stjepana Kostača. Za sam kraj našeg razgovora našim slušateljima, baš i neki budući planovi, planirate li napisati još koji roman? Plan postoji i radim već na 2 kolosijeka, međutim, to će pričekati. Ako je ovo moglo čekati 2 desetljeća, može i ovo barem upola manje. Međutim, i dalje sam u tome filmu, a sada mi je uistinu bitno da promocija dobro prođe i da ljudi osjete tu jednu blizinu i da ih ova knjiga na neki način podsjeti na neka ljepša vremena, jer kao što je govorio netko od književnih kritičara nedavno, ova knjiga nas i vraća u neka prošla vremena i na jedan način djeluje kao odavanje počasti nekim izgubljenim stvarima, toj nekoj bliskosti koju smo u međuvremenu izgubili, ali evo, vjerujem da će ona donekle probuditi u ljudima to nešto što je izgubljeno i da ćemo se svi vraćati na neke stare postavke, na neka dobra stara vremena. I zato evo, pozivam sve koji mogu da večeras u 19 sati dođu u Hrvatski dom Herceg Stjepan Kostača u Mostaru, dolje u galeriju, da ugodno porazgovaramo, da se družimo i evo, da predstavimo pisma iz vječnosti. Radujemo se da ćemo imati priliku večeras nazočiti na vašem predstavljanju romana. Hvala vam još jednom za izdvojeno vrijeme i što ste govorili za naš radio. Draga Ana, hvala vama i hvala vašem radiju na promociji. Lijep pozdrav.